Kada policija upadne u kuću obitelji tražeći krivca za nesreću u kojoj je bilo poginulih, otac obitelji ne smisli ništa bolje nego okriviti svog mlađeg sina Barana, jer smatra da mu, budući da ima 14 godina, neće dati tako strogu kaznu. Nudi ga kao žrtvu kako bi spasio Fatiha, svog starijeg sina, u kojeg polaže sve svoje nade i kojeg smatra pravom budućnošću obitelji. Razarajuća izdaja koja obilježava Barana, jer se njegov brat nije usudio reći istinu. Prošlo je 15 godina i Baran je konačno odslužio kaznu. Po izlasku iz zatvora, njegov brat Fatih čeka zajedno sa svojom kćeri Lidijom. Baran hladno odbija njegov zagrljaj, dajući mu do znanja da mu nikada neće oprostiti. Očajan, Fatih klekne pred njega moleći ga, podsjećajući ga da njegovih roditelja više nema, da su samo njih dvojica ostala na ovom svijetu. Sa suzama u očima, moli ga da mu pruži drugu priliku, inzistirajući da, unatoč svemu, još uvijek trebaju jedan drugoga. Lidija pomaže ocu da ustane, dok Baran zahtijeva da prestane ponižavati se pred svojom kćeri. Fatih se tvrdoglavo ne miče s poda, a Lidija moli Barana da ostane. Naš protagonist, ispunjen ogorčenjem, grubo je odgurne. Međutim, vidjevši je uplašenu, odluči ostati. Baran je odveden u bratovu kuću. Tamo, dok čeka u dnevnoj sobi pored svoje nećakinje, Fatih se svađa sa svojom suprugom Arsu, koja se ne slaže da Baran bude u njihovom stanu, jer se boji da je stekao loše navike nakon izlaska iz zatvora. Osim toga, Fatih nikada nije otkrio istinu, nikada nije spomenuo da je on pravi krivac i dopušta svima da sude njegovoj sestri, pa čak i vlastitoj supruzi. Kada Baran pronađe fotografiju s bratom, najbolnije uspomene mu naviru u trenutak kada su ga nepravedno odveli prije 14 godina. Nepravedno odveli prije 14 godina. Lidija pokušava omekšati njegovo srce svojom nevinošću, jer je sretna što ima ujaka. Iako ga nikada nije vidjela, njezin otac uvijek joj je pričao o njemu. Arsu, kad zatekne Lidiju kako grli Barana, ljuti se na nju i šalje je u njezinu sobu. Baran, spreman otići, uzima svoje stvari. Fatih, malo pijan, pokušava ga spriječiti. Međutim, Baran, gurajući ga, jasno mu daje do znanja da moljenje neće pomoći da ga uvjeri. Fatih, obuzet bijesom i boli, predbacuje mu da ga je uvijek posjećivao, ali ga nikada nije primio, da mu je čak poslao novac i također ga je odbio. Podsjeća ga da od dana kada su ga zatvorili i tijekom cijelog suđenja nije izgovorio nijednu riječ u svoju obranu, da ga je ta šutnja osudila na život ispunjen krivnjom i da više ne može tako živjeti. U tom napetom trenutku Lidija ih prekida i spominje Baranu da su obojica bili slični kao djeca. Njezina slatkoća na kraju uvjerava Barana da ostane. Sljedećeg jutra naš protagonist odlučuje potražiti Sada, prijatelja kojeg je stekao u zatvoru i kojem je svojevremeno spasio život. Baran traži mjesto za najam jer je tijekom 15 godina zatvora naučio mehaniku i skupio nešto novca. Esad mu savjetuje da mirno uživa u svojoj slobodi i podsjeća ga da će konačno moći ostvariti one snove o putovanju koje su toliko planirali u zatvoru. Međutim, za Barana ta želja više ne postoji. Sada mu je najveća želja pokrenuti vlastiti posao. Razumijevajući, Esad ga podržava i vodi ga kako bi mogao iznajmiti lokal koji je vidio. Musa, Esadov šef, ne želi vidjeti Barana blizu svog posla jer ga smatra ološem za društvo, jer već zna da je i on izašao iz zatvora. Esad ga moli da ne govori takve stvari, a pogotovo ne o Baranu, jer bi se, kad bi znao njegovu priču, pokajao zbog vlastitih riječi. Unatoč tome, Musa ne mijenja mišljenje. Navečer, kada se Baran sastaje sa svojim prijateljem da proslave, Esad mu daje lošu vijest da je vlasnik lokala udvostručio cijenu. To je Barana kao naljutilo jer to neće moći platiti, a bila je to dobra prilika. Esad, vidjevši ga frustriranog, savjetuje mu da zatraži pomoć od Fatihija, podsjećajući ga da mu je brat dužan zbog onoga što je učinio. Međutim, za Barana traženje pomoći od Fatihija nije opcija. Po povratku u stan svog brata gdje je odsio, njegova šogorica Arsu traži da razgovara s njim. Objašnjava mu da će za nekoliko dana otići na odmor i budući da će Baran ostati u kući,
daje mu dugačak popis zadataka koje mora obaviti tijekom njihove odsutnosti. Među njima je da nikada ne spominje da je izašao iz zatvora jer će to samo okaljati ime njegova brata. Cijeli popis Fatihiju se čini grubim, pa prigovara Arsu. Njegov stav razbjesni njegovu suprugu koja otkriva da su bankrotirali, da Fatih nema nikako platiti školu svojoj kćeri i da ne zna voditi posao. Baran prekida raspravu kako bi spomenuo da će otići, da mu ne treba ničija pomoć i da će pokrenuti vlastiti posao. Fatih ide za njim, moleći ga da ne sluša njegovu suprugu, ali Baran ga suočava, tražeći da ga ostavi na miru jer ne podnosi njegovu prisutnost. Naš protagonist, nemajući kamo, provodi noć na plaži. Sljedećeg dana Baran nastavlja obilaziti grad u potrazi za lokalom koji može iznajmiti kako bi pokrenuo svoj posao. Nakon nekoliko sati hodanja odlučuje napraviti pauzu u malom kafiću. Dok pije kavu i mentalno pregledava opcije koje ti je vidio, prilazi mu čovjek s prividnom srdačnošću. Predstavlja se govoreći da dolazi od Esata, što kod Barana stvara trenutno povjerenje. Nepoznati mu uvjerava da mu može pomoći u upravljanju najmom prvog lokala koji je vidio, čak i pod boljim uvjetima. Naivno, Baran pristaje sastati se s njim i ne sumnjajući u njegove zle namjere, završava potpisivanjem lažnog ugovora gdje gubi svu svoju ušteđevinu. Kao da to nije dovoljno, zovu ga iz bolnice jer su Fatih i njegova obitelj doživjeli nesreću dok su putovali na odmor. Baran odmah odlazi jer je Lidija tražila da ga pozovu. Medicinska sestra ga obavještava da je Arsu preminula i da je njegov brat u kritičnom stanju. Baran se ne može suzdržati da se ne osjeća loše unatoč ogorčenosti koju osjeća prema Fatihju. Saznavši da se majčina obitelj odbija brinuti o Lidiji, naš protagonist ostaje zbunjen, bez ušteđevine i nakon što ju je izgubio u prevari s poslom, sada se suočava s ogromnim teretom odgovornosti da se brine i odgaja svoju malu nećakinju. Kad se Lidija probudi, Baran je dolazi vidjeti s njezinom omiljenom plišanom igračkom u rukama. Drhtavim glasom objašnjava joj da njezine majke više nema s njima i da se njezin otac još oporavlja, čak je vodi da ga posjeti. Od tada, Baran provodi cijele dane u bolnici prateći svoju nećakinju, svjestan da se sada mora brinuti o njoj. Međutim, saznavši za visoke troškove hospitalizacije, frustracija ga obuzima. Odlučuje prodati sve što je u Fatihjevom stanu kako bi pokrio bolničke dugove. Kad mu je još nedostajalo novca, odlučuje prodati oštećeni automobil. Dok je pregovarao s kupcem koji je namjeravao dati nisku cijenu, Musa intervenira uspijevajući da kupac udvostruči svoju ponudu, što se činilo nesebičnom gestom, završava kao prevara jer šef sada zahtijeva da zadrži dio novca kao proviziju za prodaju. Ljut zbog njegovog postupka prigovara mu da je bezosjećajan jer Baran samo pokušava pomoći obitelji svog brata. Iscrpljen i bez sredstava naš protagonist odlučuje prebaciti Fatihja u javnu bolnicu, svjestan da zahtijeva dio novca kao proviziju od prodaje. Ljut zbog njegovog postupka predbacuje mu da je bezosjećajan jer Baran samo pokušava pomoći obitelji svog brata. Iscrpljen i bez sredstava, naš protagonist odlučuje prebaciti Fatihja u javnu bolnicu, svjestan da neće moći pokriti troškove privatne klinike i da su u njenom vegetativnom stanju nade gotovo nikakve. Slomljenog srca donosi tešku odluku da Lidiju prepusti skrbi socijalnih službi, uvjeren da nema sredstava da je uzdržava. Međutim, dok se udaljava, krivnja i ljubav ga preplavljuju, pa odlučuje se vratiti po svoju nećakinju, odlučan boriti se da joj pruži bolji život nego što je on sam imao. Baran se vraća sa svojom nećakinjom u stan, iako zna da će moći ostati samo nekoliko dana. Uskoro će morati iseliti, jer su Fatih i Arsu kasnili s plaćanjem nekoliko mjesečnih najamnina. Naš protagonist traži posao dan za danom, ali nitko ga ne želi zaposliti zbog njegove prošlosti. Kad ide sa svojim prijateljem Esatom, susreće Musu, s kojim ima napet razgovor. Kad se Baran ne da poniziti, Musa na kraju priznaje da je nosio teret koji mu nije dao živjeti, jer je zbog problema s alkoholom zapalio svoju kuću u kojoj su mu poginule supruga i kći.
nakon što se ispovjedio, daje Baranu priliku. Ako uspije popraviti auto koji je godinama stajao, dobit će posao u njegovoj radionici. Baran, vrlo uporan, radi dan za danom na vozilu dok ga ne uspije upaliti. Iako ne uspijeva da radi savršeno, Musa mu daje posao jer se nije predao. Baran dobiva još jedan dodatni posao i pokušava svojoj nećakinji pružiti najbolje, jer još uvijek nemaju gdje ostati, a Lidija provodi dane u bolnici dok on radi. Musa, primijetivši njihovu situaciju, daje im prostor u svojoj radionici. Tamo se Baran i njegova nećakinja sretno smještaju jer sada imaju novi dom. Naš protagonist se dan za danom trudi štedjeti i uspjeti imati vlastiti posao. Uspijeva u potpunosti popraviti auto koji mu je šef povjerio. Za taj posao Baran dobiva dobru proviziju i konačno uspijeva unajmiti prostor za vlastiti posao. S puno truda u slobodno vrijeme uređuje svoju novu radionicu koju naziva po svojoj nećakinji. Prošlo je dosta vremena i Fatih se konačno oporavila. Baran nema izbora nego predati Lidiju njenom ocu, iako je to bolan trenutak za našeg protagonista. Razumije da ona mora biti s ocem, kojem još uvijek nije oprostio. Svi plaču zbog njenog odlaska, čak i kad Baran zna da će veza koju je stvorio sa svojom nećakinjom ostati netaknuta, jer obećava da će je posjećivati koliko često može, a ona mu ostavlja svoj kamen sreće. 6 mjeseci kasnije, Baran ispunjava svoje obećanje i provodi vrijeme sa svojom nećakinjom kad god može. Za njega je Lidija postala svjetlo koje mu je pomoglo da preuredi svoj život. Zahvaljujući njoj, više se ne osjeća kao napušten čovjek, već kao netko s razlogom da nastavi dalje. I tako završava ova priča. Reci mi u komentarima što misliš o ovom novom filmu i ako ti se svidio ovaj video, ne zaboravi ostaviti svoj lijepi like, kao i pretplatiti se na kanal.